time bi u velikoj mjeri riješili problem Alike Šopova na način da bi malo manje postalo isplativo raditi u staroj gradskoj jezgri grada Splita, gdje bi onda grad mogao iza neke ure, jel to 6, 7, 8 na večer, propisati zabranu prodaje alkohola. Oni bi mogli dalje prodavati osnovne životne namirnice, mogli prodavati nekakve slatkiše i slične stvari, ali više ne bi mogli prodavati alkohol i ove kadrove koje ste ovdje vidjeli, za koje je zaslužena država prilikom zadnje izmjene zakona o trgovini koja je ukinila tadašnju mogućnost gradova da ograničavaju radno vrijeme trgovina, bar bi ovako neutralizirali te negativne posljedice novog zakona. Drugi prijedlog bi išao u smjeru izmjene zakona o ugostiteljskoj djelatnosti, da ono što je jedinica lokalne samouprave već omogućeno za sve ostale ugostiteljske objekte, da i grad Split i ostali gradovi i općine na svom području mogu regulirati radno vrijeme, zatražili bi da isto se omogući za noćne klubove, ne samo radno vrijeme, nego možda i da imamo pravo donijeti nekakve zone u kojima navedena djelatnost nije dozvoljena, tu vam je jasno da ciljamo na gradsku jezgru, kako bi mogli upravljati turizmom u gradu Splitu. Ja znam da ministar se voli pozivati na novi zakon o turizmu i da će pustiti strategije, analize, po novom zakonu čuda moći, premda to još nitko nije uspio, niti provjerio hoće li se moći, jer uvijek je se pita što je lex specialis, što je lex generalis za tu djelatnost i što bi sudovi presudili na kraju da će se moći. Ali ja mislim da nikome koji je bio u Splitu iza ponoć i pol na terenu i koji je prošetao pred tih noćnih klubova, sigurno ne treba nikakva analiza. Treba im jednostavni alat da se donese rješenje ovoga problema, a to je ovo rješenje koje nudimo, izmjena ova dva zakona, i vjerujte mi, onda će i Marmontova i njena okolica izgledati jednako kao i Peristil, kao Riva, kao Pjaca i svi ostali